Poboljšava se kvaliteta života naših građana i u Solinu i pod strani i Klisu i Dugopolju, povećanjem broja priključaka, rješavanjem gubitaka u sustavu, poboljšanjem sustava i odvodnje i pročišćavanja, podiže se standard življenja i to je nešto što me veseli i to je zadatak među ostalim i Vlade Republike Hrvatske, ali lokalne i područne samouprave. To je nešto što ćemo i dalje podupirati. Evo, čestitao bi još jednom svima koji su zaslužni za realizaciju i početak ovog projekta. Koja je uhićenja? Nitko nije uhićen. Optužnice na što točno mislite, prosto? Na bivše ministra i bivšeg predsjednika Tolušića. To je sve komentirano prethodnih dana i od strane jučer i mene i svih vladinih dužnosnika, pa se na to ne bih osvrtao. A to što se tiče komentara od oporbe i izazivanja novih izbora, pa sve ova zadnja anketa Crobarometra pokazuje HDZ na iznad 28%, oni samo pričaju priče i moli Boga da izbora ne bude.